Prije svega bi se zahvalio vlasniku, gazdi Nedžadu Hasanagi, što je otvorio vrata, mogu slobodno reći, ne samo hotela, nego svog doma, da izložim svoje slike, da prikažem Ulcinjanima. Naravno, na recenziji sjajnom kulturologu, publicisti Željku Rutoviću. Hvala Željko. Naravno, direktoru komune koja je organizovala i vodila računa o detaljima, magistru Ameru Ramusoviću. Prije svega svima vama što ste noćas došli ovde da me podržite u mom, tako da kažem, putu stvaralačkom, umjetničkom, ljudskom. Ja živim i radim u Podgorici, ali mi Dragović smo rodom iz Gornje Morače, znači Kolašin. Ja kako se osjećam u Kolašinu, u Morači, među mojim rođacima, baš tako se osjećam ovdje. Ništa se ne osjećam nešto drugačije, nego tako prijatno i tako lijepo među ljudima, među Ulcinjanima. Imao sam izložbu prije 4 godine sjećanja, isto moje kolege, moji prijatelji, tako su lijepo dočekali, takav sam osjećaj imao, kolonije stalno me zovu, znači ta neka povezanost, pored te umjetničke, ja smatram ljudska povezanost je najveća. Tako zahvaljujem vam se na tom nekom osjećaju prema meni, takav osjećaj ja gajim prema vama. Na neki način Nedžadu Hasanagi bi se zahvalio, želio bi da dođe nešto, imam jedan poklon za njega, ova moja slika, ona je među moje zadnje slike, naravno već slika koju sam naslikao, zove se Opet sam sanjao djetinjstvo i drago mi je što dio mene će da krasi vaš dom, Nedžada.